Tamo negdje na utvrda što sam otkrio, Fortus Vrbnik, znači zračne linije, jedno kilometar i 200. Jaki arheologi živi ovdje cijeli život. Eno dođe neko poput mene u roku godinu dana, otkrije najveću austrougarsku utvrdu u povijest bivše Jugoslavije. Ovdje su bili WC-ovi. Samo znate da mi ne pada na pamet. Znači ovdje smo u najstarijem dijelu Kninske tvrđave. Ovo je znači Spas, antička nekropola. Će biti koji noći će ovako na vizualno.
Hvala.